James Bond fore uopće ne pale. Samo ako dišete, nikakav problem. Znači to je apsolutno isto, samo je tu puno veća promjena tlaka. Izjednačava se prije nego što osjetite bilo kakvu bol ili bilo šta neugodno. Čovjek prezervativ je spreman za more. Osjećam se tako nekako, nekakav predimenzionirani kulen se osjećam. Suve, ti osjećaš malo kao kulenova seka sada? Lagano čovječi, to je već onak ombolo. Ja se sjećam ko Gumiflex. A kaj ti imaš? Mora ga ustiš. Zadnje riječi prije urna. Zadnje riječi, a gle, sva jebi ono, sve što imam, svu svoju imovinu, normalno dajem njemu, da ima nekak se nešto, me pojede nešto to dalje. Zadnje riječi. Pamtite me po pjesama mojim. Ovo je mali uran za čovjeka, ali veliki za čovječanstvo. Pa niš, ono, napokon zgledam ko frajer iz Lajbaha i i znam kako se sjeća Batman. Evo. Putovanje mi se čini kao da je najsličnije boravku u svemiru, plutaš negdje. Ali vidio sam neku čudnu žutu ribu koju nisam u životu vidio. Mislio sam da će biti malo hladno, ali sva sreća imamo 3 odijela na sebi. Di su srne? Nas jebe, moramo nositi ovo.